da su izdržali u takvim uvjetima i da su probali jedni drugi do kraja da daju sve od sebe da dobiju utakmicu. Što se tiče utakmice, posljedica ovakvog ambijenta i vrućine koja je sigurno da ja inače koji volim koristiti svoje igrače i rotacije, da sam danas više rotirao nego inače, da bi zadržali svježine, pokazala se kao dobri, jer smo ipak imali, znajući da imamo dužu klupu, da smo imali svježinu nešto veće u samoj završnici, da smo Babića pogodili 2 trice, da smo imali ideju, da smo znali što hoćemo i mislim da je to presudno. Evo, stvarno jedna utakmica u teškim uvjetima i vrlo zahtjevno je bila. Na kraju mislim da smo zasluženo pobijedili. Šta reći, mislim da je presudilo što mi imamo 10 strijelaca ili koliko. Mislim da smo svi poentirali koji su bili u igri, imaju samo 5 ili 6. Dakle, naša duža klupa je, mislim, u ovoj utakmici presudila i ništa, spremamo se za sljedeću utakmicu. U obranom dijelu, što nas je krasilo cijele sezone i tako da s te strane sam zadovoljan. Presudila je, što kažem, neka inspiracija igrača na kraju. Na našoj strani Roza promašuje pritu, na drugoj strani Babić pogađa. Znači da je bilo obrnuto, ko zna kako bi utakmica završila. Međutim, mislim da je pobjeda od Cedevite zaslužena i velika prednost 2-0. Međutim, ako ćemo ovako izgledati i utorak, bit ću zadovoljan. Mislim da se onda možemo nadati opet dobroj utakmici. Sigurno da nam je hendikep ta neka manja rotacija, ali cijele sezone igramo na taj način, prema tome nema tu potrebe se tražiti neke isprike ili alibije. Jednostavno tako igramo cijele sezone, Cedevita je danas bila bolja, praktično izmorila nas je, znači 12 faula na Dariju, i od tu po meni i taj veći umor nego inače kod Darija.